Znaš što je najlakše u životu? Odgoditi, reći si sutra ću, pronaći neki izgovor, ali znaš što je najteže? Suočiti se sa sobom, pogledati se u ogledalo, priznati ne osjećam se dobro u svom tijelu, bole me leđa, umorna sam, ne sviđa mi se kako izgledam. Imaš uvijek dvije opcije, nastaviti po starom i čekati, onaj neki pravi trenutak koji nikad neće doći, ili napraviti nešto danas, sada odmah i konačno preuzeti tu kontrolu. Sve što trebaš je prvi korak, odluku, pokreni tijelo, ojačaj diši dublje. Mentorski start je tu da ti pomogne. Tvoje tijelo može više nego što misliš, samo mu treba dati šansu, priliku i to na lijep način. Link za prijavu za mentorski start nalazi se u opisu profila ili mi komentiraj mentorski start i javim ti se sa svim detaljima.